bolesna djeca, ne, ja nisam roditelj, nema gorega nego vidjeti malo dijete kako trpi i pati. Sve plave ručice, nemoj ga više gdje pikati. Mršna ona tjelešca bez kosice sve. Nema mu 7 godina. Obuku nas svih da uopće dođem do njega, da se pomolim, da ga primim. Sad ja s njim razgovaram. On, dijete, se tješi mamu i tata. Neka se ne brine mama i tata. Ja ću gore za vas molit pamet. On mamu i mater i oca hrabri i tješi. A mama i tata gutaju, skrivaju suze. Ma to je heroj, ljudi moji. Ma njegovo srce je progledalo nas, znate kako? On nije slijep. On možda može biti slijep, ne imati oči, razumijete? Jer ja sam vidio slijepe osobe. Ali vide, imaju otvorenu svijest. Ja vam o takvoj dubini života govorim, o takvim kvalitetama, biskovanju. I onda da dođe i tu će odresi sutra ne znam što. Što nam može biti? Malo su nam švicarci krediti, što nas može u životu poljubati? Ostao sam invalid, vidio sam invalide koji su sretniji od djece bogatih tajkuna koji imaju sva, nemaju ništa.